Karmel, cvatući vrt ili vinograd, kuća je Božja i oaza duhovnosti. Karmel je brdo Horeb na koje se karmeličanke uspinju kroz čita svoj život kako bi se susrele s Bogom u vjeri i ljubavi. Samostan kraljice Karmela u Brezovici pokraj Zagreba mjesto je kontemplacije i molitve. Njegova vrata otvorile su nam tri sestre karmeličanke koje su nas upoznale s likom i djelom Svete Male Terezije. Pa evo, moj prvi susret sa Svetom Malom Terezijom se zbio kada je jedan svećenik mi preporučio njen autobiografski rukopis Povijest jedne duše, koji sam, mogu reći, pročitala u jednom hipu bez daha, toliko me zaintrigiralo. I oduševilo me kod nje to što je dobila jednu milost koja je meni se činila jako fascinantna, da je imala toliku lakoću i jasnoću sagledavanja svoje nutrine i svih pokreta koji se događaju u njenoj nutrini. Mislim, to su pokreti koji se u nama svima događaju, u našim dubinama, ali često olako preko njih prelazimo i nismo ih ni svjesni, a njoj je Bog dao milost da to tako lako sagleda, ja bih rekla čak iz ptičje perspektive, i da nam to tako lako sroči i stavi na papir. Ova svetica rođena je u obitelji s 9 djece, od kojih je 4 zbog bolesti vrlo brzo otišlo Gospodinu u zagrljaj. Preostale djevojčice kasnije su otišle u samostan i postale redovnice. Rođena je u obitelji jako velikoj, od roditelja Zelije i Ljudevita Martina, koji su proglašeni svecima i, evo, rekla bi možda današnjim roditeljima, zaista pravi uzor za nasljedovanje u tom teškom zadatku odgoju djece u današnjem vremenu. Rasla je okružena ljubavlju i svojih bližnjih i svojih sestara. Već od 3 godine ona je imala svoje molitve i svoje razgovore s Gospodinom, tako da je majka o njoj pisala svojoj rodici, kaže: mala će biti jako dobra, već sada nalazi trenutke za razgovor s Bogom, a svoje osobne molitve ne bi nikada propustila. Nju su odgajali s puno ljubavi, sa nježnošću i blagošću i učili da tu ljubav dijeli onima koji ju okružuju, ali ponajviše i potrebitima i siromasima prema kojima je gajila jednu veliku ljubav. Njezina duhovnost i molitveni život svakodnevno nadahnjuju i vode sestre karmeličanke. Sveta Terezija od djeteta Isusa i svetoga lica je, možemo reći, na svoj način svetica svijeta, poput svetog Antona Padovanskoga. Zbog čega? Zbog svoje nauke, zbog svoga života i zbog svoje poruke. Malenost, poniznost, neznatnost i jednostavnost odlike su ove male, ali istovremeno velike svetice. Mali put kroz Svete Male Terezije je put duhovnog djetinjstva, put pouzdanja i predanja Gospodinu. Njezin mali put temelji se na spoznaji vlastite malenosti i slabosti, a s druge strane beskrajnog Božeg milosrđa. Ona je od svoga djetinjstva željela biti velika svetica i, međutim, gledajući na svoje slabosti, svoje nesavršenosti i uspoređujući se sa velikim svecima, izgledala je razlika kao gorači vrhovi sežu do neba i tek malog neznatnog zrna pjeska. Ali to iskustvo svoje nemoći nije obeshrabrilo, nije klonula duhom, već je nastavila dalje tražiti. Čitajući Sveto pismo, došla je do spoznaje, ako već ne može biti velika i činiti velika djela poput velikih svetaca, da onda može biti mala i činiti mala, na izgled neznatna djela u svakodnevnici svoga života, vršeći svoje dužnosti, u odnosima sa svojim susestrama, prikazujući svoje žrtve za svećenike i spasenje duša, i sve to činiti iz ljubavi prema Isusu. Maleno znači ne obeshrabrivati se zbog svojih pogrešaka, već na njima učiti i popravljati se na bolje. I upravo živeći tu malenost, odnosno predanje Gospodinu i povjerenje, Sveta Mala Terezija nam pokazuje da smo u svemu ovisni o Bogu. I poput malog djeteta koje je ovisno svojim roditeljima, koje zna kada padne da će ga roditelj podignuti, kada se rane da će mu ranu poviti, i upravo u tome veličina malih duša. Poznata je rečenica Svete Male Terezije: u srcu crkve moje majke ja ću biti ljubav, ili ona ista, slična njoj, moje zvanje je ljubav. Želja mi je i molitva da to bude i naš život, da budemo ljubav u srcu crkve,
da budemo ljubav u našim obiteljima, u našim samostanima, na našim radnim mjestima, da poput Svete Terezije živimo velikodušno za Boga i za čovjeka i da budemo svjedoci njegove ljubavi. S ovim mislima, pohranjenim u srcu, nastojimo svaki dan živjeti u poniznosti, radujući se malim stvarima, jer sreća je upravo u onom neznatnom.